Zadržite srce jer je danas atmosfera ispunjena hitnošću i novitetima. Imamo još samo 6 utakmica do kraja polusezone, a pritisak je nevjerojatno visok. Dinamo zna da mu trebaju ključna pojačanja kako bi se uspinjao na više pozicije u prvenstvu. No, pričekajte. Prije svega, molim vas da se pretplatite na kanal i uključite obavijesti, jer ono što slijedi će napraviti razliku u vašem svakodnevnom životu kao navijaču. Pretplatite se odmah, ne gubite vrijeme. Još uvijek imamo 6 utakmica koje će odrediti sudbinu Dinama Zagreba u ovoj odlučujućoj sezoni. Vijesti s bojišta ukazuju da klub traži ključno pojačanje kako bi ostvario san o osvajanju naslova prvaka. Ali tko bi mogao biti taj ključni igrač? Prva želja je novi vratar, a kako se čini, Nediljko Labrović više nije glavna opcija. Složeni odnosi, visoki plaćeni i interes klubova iz Lige 5 otvorili su put za iznenađujući izbor, Ivo Grbić. U prijenosu koji je uzburkao tržište, zamijenio je Lokomotivu za Atletico de Madrid. Međutim, u 3 godine, odigrao je samo 14 utakmica. Mjesto u Atelticu gotovo je rezervirano za Jana Oblaka, što otežava Grbiću da stekne prilike. Ove sezone nije ni imao minute u dresu madridskog kluba, otvarajući prostor za Dinamo koji očajnički traži pojačanja među vratnicama. S odlaskom Dominika Livakovića stvorila se praznina, a Ivan Nevistić čini se da nije uvjerio sve da je pravi izbor. Sergej Jakirović je stoga donio hrabru odluku dajući priliku iskusnom Danielu Zagorcu, koji je već nekoliko puta spasio plave svojim obranama. Međutim, jasno je da to nije dugoročno rješenje. I sada, pitanje koje se nameće, je li Grbić rješenje za popuniti tu prazninu? S obzirom da ulazi u najbolje godine karijere kao vratar, i s obzirom na to da mu ugovor sa Atelticom uskoro ističe, plavi bi ga navodno pokušali dovesti već ovog zimskog prijelaznog roka, a odšteta ne bi trebala biti tako visoka kao u slučaju Labrovića. Ne zaboravite ostaviti taj like kako biste podržali naš tim ovdje na kanalu, jer sljedeće informacije mogu biti još eksplozivnije. Ekipa, što kažete na ovu bombastičnu vijest? Dinamo Zagreb uzburkao je tržište i čini se da imamo snažnog kandidata za preuzimanje vratnica. Želim čuti vaše mišljenje u komentarima. Je li Ivo Grbić taj nedostajući komad slagalice za odvođenje našeg tima do slave? Izrazite svoje mišljenje, ne zaboravite stisnuti like kako biste nastavili dobivati ove ekskluzivne informacije i naravno, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili ni trenutak u ovom uzbudljivom izvještaju. Do sljedećeg puta, ekipa!